Kaže Hrvati iz Bosne i Hercegovine, pitanje kako gleda na izbacivanje hercegovačkih svećenika iz reda nakon što su se 90. godina suprotstavili hercegovačkom biskupu, a koji njega često kritizira Ratku Periću. To je poznati hercegovački slučaj o kojemu ja, iako je poznat, znaden jako malo, znam da je bilo pitanje tko će biti na župama, da li će biti redovnici ili će biti dijecezanski svećenici. Smatram da je to jedno pitanje koje je odrađeno loše, koje je stvorilo određeni jaz u crkvi i koje zapravo s današnjim danom postaje potpuno besmisleno, jer danas vrlo vjerojatno nema dovoljno ni jednih ni drugih za župe koje imaju. Tako da mogu samo izraziti žaljenje zbog tog slučaja što se dogodio i što se nije na jedan bolji način riješio, nego je i danas crkva u Hercegovini zbog toga ranjena.